Cijenjeni gledatelji, pričom o kulturi idemo i dakle u narednim minutama. Naš Zlatan Jahić narednom link javljanju, ako se ne varam, prema planu trebao bi da ima predstavnicu preporoda i jednu vrlo zanimljivu umjetnicu, no ja ću prepustiti to dragom kolegi Zlatanu da vas uputi o čemu je riječ. Lijep pozdrav i od mobilne ekipe sa Gradačačkog sajma, gdje drugo nego u Gradačcu. 49. po redu, međunarodni sajam i tekako uspješan, što ste se mogli uvjeriti ako ste pratili emisiju Ljetni magazin juče. Kolega i ja, evo i danas lutamo sajmom i donosimo zanimljive priče sa zanimljivim ljudima. Pa takva jedna dama je s nama u društvu, Nadira Pamuković, predsjednica Bošnjačke zajednice kulture Preporod Gradačac, ovdje sa velikim razlogom, evo, nosilac brojnih kulturnih aktivnosti u gradu Gradačcu. Prije svega da vas pozdravim, vas i vašu ekipu, vrijednu televizijsku, koju nastojite profesionalno, baš do maksimuma, da predstavite ove naše sajamske aktivnosti, a u ime Bošnjačke zajednice kulture Preporod svakako želim da vam se zahvalim što ste izdvojili termin za nas da mi predstavimo svoje aktivnosti. Da li vjerujete da smo kolega Suljendić i ja juče vas tražili, vidjeli smo ovaj divni ambijent sa slikama, vidjeli smo da Bošnjačka zajednica kulture Preporod stoji iza toga i evo, željeli smo razgovarati, međutim, nije kad je rečeno, nego kad je suđeno. Yes. Stoga, evo, danas koristimo našu šansu da kažemo, evo, koliko za vas zapravo znači promocija na ovakvom jednom sajmu. Da, on jeste poljoprivredni, ali ipak je i međunarodni i obuhvata brojne sfere društvenog života. Bez obzira što je poljoprivrednog međunarodnog, a pogotovo posebno me drago što je međunarodnog karaktera, Bošnjačka zajednica kulture Preporod već tradicionalno drugi niz godina je poprati sajmske aktivnosti iz svog kulturnog domena kako bi uljepšala sve ove sajmske aktivnosti. Tako, juče smo se predstavili sa izložbom portreta naše sugrađanke, umjetnice Zade Šandanović, koja se predstavila sa svojim portretima koji su je nastali u vrijeme pandemije, koji je našla svoj smiraj duše slikajući portrete i predstavljajući se širom svijeta virtualno i sa tih raznih izložba na njene adrese je stiglo veliki broj nagrada kojim je na taj način stekla jedan veliki popularnost, predstavljajući prvo sebe kao umjetnice, predstavila je prije svega i naš grad, a Boga mi Bosnu i Hercegovinu. Naravno, vaše aktivnosti su nadaleko poznate. Evo, šta je to što radite ovih dana? Kakve su vam aktivnosti? Evo, znam da ste danas imali jednu zanimljivu radionicu. Kako vam rekao, i mi smo znači u znaku sajma, sajmske manifestacije. Danas je naša druga sugrađanka, istina, ona živi i radi više od 30 godina u Njemačkoj, koja je tijelom u Njemačkom, ali je duhom u Gradačcu. Svaki put kad dođe u posjetu rodnom gradu, ona sa sobom donosi neki svoj dio svog umjetničkog stvaralaštva. Danas je dobila mjesto u sajamskoj pagodi, gdje je se predstavila sa svojim malim umjetničkim stvaralaštvom, mala umjetnost u drvetu. Pored toga, ona ima predstavit će se, ona, pored toga što stvara, ona i piše knjige, predstavi ovo 2. septembra, promoviše i svoju zbirku pjesama, proze i sabrani dijela umjetničkih slika. Promotor će biti poznati pjesnik Šimo Ešić, a pored toga što sam ja kažem da je ona svestrana umjetnica, svestrana iz razloga što će 5.9. da se predstavi sa svojim predstavama pozorišnim, sa marionetama. Marionete će predstaviti školskoj djeci. Namijenila je prvačićima da razbije famu prvačićima od škole. I ima marionete na prstićima, odnosno lutkice. To radit će za preškolsku djecu, za dječje obdanište Kolibri. S tim ciklusom završajemo, a onda nam dolazi septembar koji je pun aktivnosti. U septembru pripremamo jednu
jedan okrugli sto koji je historijsko značaj i vrijednosti. Obilježavat ćemo 220 godina od rođenja Husein kapetana Radačevića. Na tom okruglom stolu učestvovat će poznati historičari, profesori srednjeg i novog vijeka. Tako da ćemo obilježiti i nastojit ćemo da ovo obilježavanje o Husein kapetanu Radaševiću pređe u tradiciju obilježavanja. Inače smo imali tu namjeru da krenemo već prije 3 godine, ali nesretnim slučajem pandemija nas je spriječila. Poslije toga dolazi, inače nam septembar će biti prepokiran, pa tako dolazi nam kraj septembra na red naša treća kolonija slikanja koja održajemo na kuli Husein kapetana Radaševića. A pošto iza nas ostaje 31 godina obnoviteljskog djelovanja, mi u sveću završnoj fazi nam izdajemo monografiju, znači preporodova monografija koju obilježavam 30 godina obnoviteljskog djelovanja, znači između dvije korice monografije stalo je 30 godina predano preporodovog rada i nadamo se da će svjetlo dana treba da ugleda kraj septembra, a promociju ćemo prirediti za dane općine Gradarstva. Bićemo tu na vašoj promociji, naravno. Mi smo partneri već dugi niz godina, nastavljamo s tom saradnjom, a gospođa Nadira je dala predivan uvod za najavu naše naredne gošće. Ja gospođu Dževadu Krist znam od prošle godine. I to u isto ovo vrijeme smo se upoznali na Gradačačkom sajmu šljive. Vrlo interesantna žena, za sebe voli reći da je slobodna umjetnica, a bavi se, kao što ste čuli, sa puno lijepih stvari. Njen krajnji cilj je dovesti lijepu poruku, poruku duše ka duši svima onima koji prate njen rad. Gospođo Krist, kako ste? Hvala, odlično. Kako ste vi, Slatane? Divno, zadovoljstvo mi je opet sarađivati sa vama. Hvala, pozdravljam i slušaoci i gledaoci vaše televizije i radija. Evo, gospođo Nadira vas je svojski lijepo najavila. Evo, da vas pitam, živite na relaciji Njemačka Gradačac, a za Gradačac ste i tekako vezani i vaša djela su zapravo vezana za ovaj divan grad. Da, ja sam vezana općenito za Bosnu i Hercegovinu, za Gradačac. Ja poznajem od malena Gradačac, za Šivarevo, tako smo ga mi prije zvali, i za preporod sa kojim sarađujem već godinama od kako se gotovo bavim umjetnošću, sa gospodinom Begom Gradaščevićem, Kadirom Abdulahovićem i sada gospođom Nadirom Pamuković. Sarađujem već godinama i vrlo uspješno. Ostvarujem uspjehe u umjetnosti, u projektima kojima stvaramo za djecu, za umjetnost, za ljepotu općenito, za život. Imat ćete ove godine promociju svojih sabranih djela? Da, knjiga se zove, zove se 22 plus 1 plus 22/2022 plus 1, jer sam ja 99. počela, i plus ono što dolazi. To su stvari koje nisam do sada objavljivala, novi tekstovi, nove pjesme, nove priče, bajke za odrasle, kao i za nove tehnike kojima sam se počela upoznavati, mesing, lijevanje mesinskih figura. Jedan objekat će biti izložen i u preporodu, a u knjizi su više objekata reprodukovani. Ja sam već rekao da se vi bavite sa puno različitih umjetnosti, pa evo možemo li ih pobrojati. Pored toga što ste uspješan pisac, vi i... Slika, veoma rado slikam. Ovdje je jedna slika na svili. Mislite na ovaj jasnočić? Da. Veoma rado slikam i ulju. I što je moje najdraže djelo je drvo, izrade različitih objekata u drvetu. To je jedinstveno i svaki novi put, novi objekat. Ne može se nikad identičan objekat sastaviti, zato što je drvo univerzalno. To se vidi. To je moja ljubav. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Vjerujem da su vaši sugrađani presretni
što ste opet ovdje s njima i evo nadam se da ćete uspjeti u onoj svojoj misiji razgaliti drugim ljudima duše i donijeti im sreću na sebi svojstven način. Ja se nadam isto da će ideje se osnovati, da će emocije se pobuditi, da će sjećanje se pobuditi i da će nam imati lijepe projekte. Hvala puno. Vidite ovaj jastučić, simbolika Gradačca, zaista prelijepo djelo i meni ne ostaje ništa drugo nego reći vam da ostanete sa nama još puno zanimljivih priča. Za danas smo pripremili iz Gradačca. Kako mobilna ekipa, tako i moja koleginica Mirheta Hrvić.